Evo samo da vam približim malo ovu ljepotu. Predsjednička palača u Abu Dhabiju. Nešto prekrasno. Znači, predivno, ne znam da li možete vidjeti lustere. Tu ću morati iz frontalne fotografije, ali ovo je za sad predivno. Vrata ulazi. Memorije na iPhone imamo dovoljno. Ovo inače nije palača u kojoj živi predsjednik, nego samo služi za posjete visokih dužnosnika. Ljudi su malo i umorni sa puta. Nešto prekrasno.